A kako vidite rasplet ove, evo, trenutno neobične situacije, reći to tako? Sa Ustavnim sudom? Pa da, sve skupa zajedno sa... Misliš, što se tiče odluka Ustavnog suda, odluka Ustavnog suda je protuustavna. Znači, Ustavni sud je protuustavan. Znači, nema nikakvog uporišta u Ustavu za odluku koju su donijeli. Podsjetit ću još jednom da je Možemo bio, mi smo bili prva stranka koja je, ja se točno sjećam, pogledajte vaš, on, naše izjave, kad su predavali kandidature u Hrvatskom saboru, smo tada pozvali Ustavni sud i Državno izborno povjerenstvo da se očituju da li su, će izbori biti regularni, da li se drže svi njihovih upozorenja ili ne. I da to naprave najkasnije na dan izborne šutnje. Tako da, bez obzira na rezultate izbora, znaju svi na čemu su. Da ne bi slučajno, s obzirom na rezultate izbora, si išli uplitati u politički proces. Oni to, nažalost, nisu napravili, mi smo ih pisali, znači mi smo ih to zatražili javno i onda su, nisu niti upozoravali nakon tog upozorenja. Pa svi su mislili da je to možda u okviru onoga što je bilo i njihovo upozorenje. Oni nisu ni u jednom trenutku rekli da Zoran Milanović krši njihovo upozorenje. Oni nisu ni u jednom trenutku rekli koja je sankcija ukoliko se to dogodi ili koje bi to bilo uopće, na temelju čega bi uopće temeljili tu sankciju. Gdje to piše u Ustavu? U osnovu, kao što je rekla moja kolegica, koliko dugo sad vrijedi ta zabrana da Zoran Milanović ne može biti mandatar kao građanin Zoran Milanović, nakon što je prestao biti predsjednik i dao ostavku? Koliko to dugo vrijedi? 2 mjeseca, 3 mjeseca, 6 mjeseci, godinu dana, 2 godine, 3 godine. I gdje to piše u Ustavu da je takva sankcija uopće moguća? I ono što je logično pitanje, ukoliko izbori nisu bili kontaminirani do mjere da ih treba poništiti, kako onda se zabranjuje Zoranu Milanoviću da bude mandatar? A u ostalom on je i sam rekao da ni ne mora biti mandatar. Međutim, svejedno ova odluka Ustavnog suda je po meni potpuno pogrešna. Ne pogrešna, nego protuustavna.